i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Braćo i sestre, okupljeni danas oko Gospodina Isusa na gozbi ljubavi, nahranimo se sa stola Božije riječi i stola njegovog tijela i krvi. Danas sa cijelom crkvom molimo nadahnuće Duha Svetoga za crkvu, Boži narod, koja se priprema za biskupsku sinodu 2023. godine. Molimo i za domaću crkvu koja je u tijeku svoje sinode, u kojoj uz pomoć i nadahnuće Duha Svetoga želi promisliti sadašnji trenutak i nastaviti hod u budućnosti vođena Duhom Svetim. Molimo za našu zajednicu, za naše potrebe i na naše vlastite nakane. A povijest ljudskog roda, povijest je, evo znamo, rata, problema. Ljudi se od početka svoje povijesti nadmeću i izdižu jedni iznad drugih. Čovjek se u svojoj zločestoj naravi želi uzdizati na račun drugih. Želi biti velik, želi vladati. Od toga dolazi svako zlo. A Isus nam danas govori o nečem posve suprotnom, o služenju. O služenju iz ljubavi koje onda ne može biti robovanje, nego nasljedovanje samoga Krista koji služi i predaje se za nas. O svemu tome govori nam i današnja Božja riječ. Htjeli bismo da nosa te Božje riječi učini naše duše plodnima i pogodnima, da u nama izrastu svakovrsni dobri plodovi. Zato ćemo na početku ove svete mise zazvati na nas milosuđe Gospodnje. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješim vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh, zato molim blaženu Mariju Vasta Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Thank you.
i Tvome veličanstvu služimo iskrena srca. U Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige proroka Izaije. Svidjelo se Gospodinu pritisnuti na bolima. Žrtvuje li život svoj kao naknadnicu, vidjet će potomstvo. Produžiti sebi dane i Gospodnja će se volja po njemu ispuniti. Zbog patnja duše svoje vidjet će svjetlost i nasititi se spoznajom njezinom. Sluga moj pravedni upravit će mnoge i krivicu njihovu na sebe uzeti. Riječ Gospodnja. Neka dobrota tvoja, Gospodine, bude nad nama, kao što se u tebe uzdamo. Neka dobrota tvoja, Gospodine, bude nad nama, kao što se u tebe uzdamo. Prava je riječ Gospodnja i vjernost su sva djela njegova. On ljubi pravdu i pravo, puna je zemlja dobrote Gospodnje. Neka dobrota tvoja, Gospodine, bude nad nama, kao što se u tebe uzdamo. Evo, oko je Gospodnje nad onima koji ga se boje, nad onima koji se uzdaju u milost njegovu, da im od smrti i život spasi, da ih hrani u danima gladi. Neka dobrota tvoja, Gospodine, bude nad nama, kao što se u tebe uzdamo. Naša se duša Gospodinu nada, on je pomoć i zaštita naša. Neka dobrota tvoja, Gospodine, bude nad nama, kao što se u tebe uzdamo. Neka dobrota tvoja, Gospodine, bude nad nama, kao što se u tebe uzdamo. Čitanje poslanice Hebrejima. Braćo, imajući dakle velikog svećenika koji prodrije kroz nebesa Isusa, Sina Božjega, čvrsto se držimo vjere, da nemamo takva velikog svećenika koji ne bi mogao biti supatnik u našim slabostima, nego poput nas iskušavao nas njime osim grijehom. Pristupajmo dakle smjelo prijestolu milosti da primimo milosrđe i milost nađemo za pomoć u pravi čas. Riječ Gospodnja. Ostala desetorica počeše se gnjeviti na Jakova Ivana,
Zato ih Ivan Isus dozva i reče im: znate da oni koji se smatraju vladarima gospoduju svojim narodima i velikaši njihovi drže ih pod vlašću. Nije tako među vama. Naprotiv, ko hoće da među vama bude najveći, neka vam bude poslužitelj. I tko hoće da među vama bude prvi, neka bude svima sluga. Jer ni sin čovječi nije došao da bude služen, nego da služi i život svoj dade kao otkupninu za mnoge. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Po riječima Svetoga Evanđelja ispisali se svi naši grijesi. Braćo i sestre, evo nas u ozračju Božje riječi, evo koja je upravo prikladana za ovaj trenutak vremena crkve. Vremena u kojem crkva započinje jedan hod priprave za opću sinodu biskupa. To je kada se, znači, iz biskupija cijelog svijeta dolaze predstavnici, biskupi i znači da zajedno kao crkva, kao zajednica vjernika promisle sadašnji trenutak crkve i da se na neki način odrede prema budućnosti. A crkva kao mistično tijelo Kristovo u svome hodu, ona nema alternative. Njezin put je zacrtan. Samo je pitanje koliko će se toga puta držati. To je put koji je zacrtao Isus Hrist. Put kojim je on prošao i put, znači, na koji zove da ga nasljedujemo. Kao njegovi učenici, kao njegova braća, kao njegovi prijatelji. Evo, mi smo pozvani na nasljedovanje. Pa i današnja Božja riječ, evo, nastavlja zapravo onaj smjer Markovog evanđelja u kojem Isus posebno, evo, Sveti Marko nam donosi kako Isus pojedine kategorije ljudi poučava. I one koji imaju i raspolažu sa više materijalnih sredstava, on ih poučava kako se pravedno prema tim materijalnoj stvarnosti treba odnositi. Kako se treba i u mladi ljudi na neki način odnositi prema ovom svijetu, kako trebaju imati ideale prema kojima trebaju ići. Da ne ostanu na onome jednome stalnome mjestu, nego su određeni za rast, za napredovanje, da idu naprijed. Moraju imati visoke ciljeve, da bi se imali zašto truditi. Govori onda o onoj osnovnoj jedinici ljudske zajednice, a to je obitelj. Što treba zapravo da jedna obitelj bude stabilna? Treba ona istinska i prava ljubav. A danas na poseban način Isus ponovno poučava one najbliže. One koje će biti temelj one zajednice crkve. Uzima, evo, jednoga od onih učenika za kojega evanđelje kaže onoga kojega je najviše ljubio, svetoga Ivana. I uzima ga kao primjer, ne kako bi trebalo, nego kako ne bi trebalo postupati. Da pokuša pokazati da svatko od nas ima svoje mjesto pred Gospodinom Bogom, ali uz to da ima i onu dozu odgovornosti za ono što čini, za ono, znači, što radi, za ono što govori. Evo, današnja Božja riječ na poseban način je i trebalo bi ju razmišljati, znači, upućena onim istinskim članovima crkve, od svetog oca pape, preko biskupa, svećenika, pa i onda svima kategorijama vjernika, jer svi smo mi zajedno dionici Kristove i proročke, i svećeničke, i kraljevske službe. I svi smo odgovorni za ovo mistično tijelo Kristovo, za crkvu. A vidimo danas na stranu i one, ne znam ja, neke i sumnjive optužbe. Ima i takvi u kojima se crkvi podmeće, ali ima i, nažalost, stvarnih grijeha, stvarnih sablazni i onih koji su na vodećim mjestima u crkvi. Znači, to je znak
to je znak evo onoga ljudskog elementa. Oni najbliži Isusu, a i oni znaju zastraniti. Znači, crkva nam upravo zbog ovog i u ovome današnjem vremenu želi promisliti svetu. Želi na neki način se odrediti prema svome putu. A jedino i pravo određenje jeste Isus Hrist. Sveti Arško župnik Ivan Marija Vianney je rekao da propovjednik koji propovjeda, koji navješćuje Božju riječ, tumači drugima, prvo mora propovjedati sam sebe. Prvi on mora biti mjerilo onoga što navješćuje. Tako znači, i oni koji su na čelu zajednica, Isus govore o dvojoj svojici apostola, trebaju biti primjer služenja, upravo kao što je on sam. On koji je gospodar, koji je gospodin, koji je učitelj. On je među svojim učenicima kao onaj koji služi i poziva svoje učenike. Poziva, znači, one koji su i prvi na čelu zajednica, a onda i sve nas ostale koji smo dio toga mističnog tijela Kristovoga, da se ugledamo u njega. Da uzmemo, da pijemo iz njegove čaše, što znači da svoju sudbinu vežemo s njegovom sudbinom, da svoj život vežemo s njegovim životom, da svoj životni put vežemo sa Kristovim životnim putem. A Kristov životni put jest i put križa, jest i put odbačen, jest i put žrtve, ali je na kraju put pobjede, put proslave. Evo, braćo i sestre, u duhu ovoga premišljanja Božje riječi koja nam je i danas ponuđena i koju stalno slušamo, pokušajmo i mi odrediti svoj život, pokušajmo i mi odrediti svoje mjesto u crkvi. Molimo isto tako da Duh Sveti uistinu rukovodi svojom crkvom, da nas Duh Sveti pronikne, da možemo u potpunosti prihvaćati Božju riječ, da pijemo iz Kristove čaše, ako treba muka i križa, ali onda sigurno i proslave u Kraljevstvu nebeskom na koje smo pozvani. Evo, to je put one vjere, nade i ljubavi. To je put spasenja. Vjerujem u jednoga Boga, Otca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega Boga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Hrista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Otca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istovitna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas i ljudi radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se kod Otca od Marije Djevice i postao čovjekom. Raspet također za nas, pod Poncijem Pilatom učinjen poklon. I uskrsnuo treći dan po svetom pismu i uzašao na nebo sjeli iz desne osnovu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve. I njegov kraljevstvo neće biti kraja, i u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Otca i Sina, koji se s Otcem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio o prorocima, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovijedam jedno prošenje za oprošenje grijeha, i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Braćo i sestre, iščekujući dolazak Gospodina našega Isusa Hrista, živom pobožnošću sazovimo njegovo milosrđe, da kao što je došao na svijet, da radosnu vijest donese siromasima i iscijeli sve koji su skrušena srca, tako i naše vrijeme donese spasenje svim potrebitima. Za svetu crkvu Božju, da bude svjetlo svim narodima i sveopći sakramena spasenja, kročeći zajedno sa svim narodima prema Božjem kraljevstvu, molimo te. Za papu našega Franju, biskupa našega Kristofera, za sav sveti i vjerni Božji narod naše biskupije i cijele crkve,
Neka nam slavlje ove sinode pomogne razaznati Božju volju i odvažno je provesti u djelo, molimo te. Gospodine, sviši nas. Za sve nositelje civilne i javne vlast, da uvijek traže opće dobro, postupajući pravedno i časno, molimo te. Gospodine, sviši nas. Za bolesne, usamljene, potlačene i sve koji trpe, da nikada ne budu odbačeni, nego da ih se čuva i o njima brine kao o Kristovom licu u svijetu koji trpi, molimo te. Gospodine, sviši nas. Za nas ovdje okupljene, da nas ovaj sinodski hod uvede dublje u zajedništvo crkve, da nas potakne na sudjelovanje u njezinom životu i osposobi za prihvaćanje našeg poslanja, molimo te. Gospodine, sviši nas. Bože, utočište naše i snage naše, poslušaj molitve svoje crkve, jer si ti sam izvor svake pogodnosti. Udijeli molimo te, da ono što s vjerom molimo u istinu i zadobijemo po Kristu Gospodinu našemu. Amen. S prijestoljima i gospodstvima
i Carstvom nebeskom vojskom, pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Isto tako, pošto večeraš uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomenu. Tajna vjere. Zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širno svijetu. Usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Kristoferom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara, koji učeše u nadljivski slučaj i svi koji preminuše u tom smilovanju, privedi svjetlo svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavijedimo biti sudionici vječnog života. S blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli tvoje ljubavi, da te hvalimo i slavimo, po Isusu Kristu, tvome Sinu. O Kristu iz Kristom i o Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Vjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti.
Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoć Tvoga milosrđa budemo uvijek, slobodni od grijeha i sigurni u svim nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo, slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruje mir i jedinstvo kako je volja Tvoja. Živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio uvijek s vama. I s Duhom Tvojim.
Omolimo se. Gospodine, i ovom nas službom ti bliži nebeskoj crkvi. Prati nas vremenitom pomoći i uči vječnoj mudrosti po Kristu gospodinu našemu. Amen. Evo, poslušajmo obavijesti. Danas je 29. nedjelja kroz godinu. U ponedjeljak sutra je Sveti Luka, u petak je Sveti Ivan Pavao II. Papa, evo papa našega vremena, a u subotu je Sveti Ivan Kapistranski. Kao što možemo vidjeti pred nama je vrijeme popuštanja ograničenja uslijed ove pandemije. Ali treba obdržavati i dalje propise, znači da bi se izbjegle veće neugodnosti. Stoga vas molim da se držite ovih ograničenja, svega onoga što nas traže, maske i tako dalje. Pa znači i onih ograničenja prostora do 28. uključivo, još uvijek je znači na u zatvorenom prostoru, jedino ako je veći, može biti 25 osoba. Znači jednostavno na svete mise, posebno nedjeljne, a i u sljedeću nedjelju imat ćemo tri mise kao i danas, u 8.30, 9.30 i 10.30 treba se prijaviti. Da ne bi jednostavno, da bismo izbjegli na jednostavno, ne znam ja, ako neko baš misli da može, onda neka na svoju odgovornost, jer lista ima koji su prijavljeni. Bogu hvala, znači pazite se za to, nemojte dovoditi druge u neugodnost. Evo, znači prijavite se. A od 29. ponovno čista ćemo treba se prijaviti ili ćemo trebati paziti na broj, jer od tada će znači u našoj crkvi moći biti 81 osoba. Po onome premjeru da jedna osoba na 4 kvadratna metra. Znači u našoj crkvi onda može 81. Tako da ćemo i tada, znači i od 31. od te nedjelje imati dvije mise ovdje. U 9.30 i u 10.30. A imat ćemo i svetu misu na Evatu u 8 sati, a crkva na Evatu može primiti znači po tome, po toj regulativi 100 osoba, jer je veći prostor od ove naše crkve. Evo tako znači da ćemo sa tim misama moći biti evo, znači, one nedjeljne potrebe koliko toliko pokriti. Ako bude i netko više izvan onoga broja koji je određen, imamo vanjske zvučnike kako Bog da vrijeme ide ljepše pa će se fino moći misa poslušati. Bićemo tu dio smo zajednice, moće se naravno pristupiti na pričest. Ako mislite da ne može svećenik može doći donijeti svetu pričest, znači na ulazna vrata, znači nije problem. Samo nemojmo jednostavno praviti, ne znam ja, napraviti, dovesti u neugodnu situaciju sebe i druge. Evo, mislim, to nam nije potrebno jer ništa ne možemo korisno učiniti. Jer ako neko dolazi, ne znam ja, iz inata u crkvu, nije mu mjesto ovdje. Ovdje se dolazi iz znači, osjećaja, pripadnosti, dolazi se da se slavi Gospodin Bog, da budemo u zajedništvu jedni s drugima i sa gospodinom Bogom, a ne da budemo, ne znam ja, nešto posebno. Evo, ja vam zavoljavam da uzmijete to svome srcu, a u nedjelju, znači tamo za 14 dana, 31. 10. iako ćemo to i sljedeću nedjelju najaviti, nakon svetih misa koje će biti znači u 8 na Evatu, u 9.30 i u 10.30 ovdje na Farelu, obići ćemo i naša groblja, to je uoči znači svetkovine svih svetih, pa ćemo, kao što je bilo i do sada, zadnjih godina, biti izmolitve pjeo na groblju u Kvimbijenu u 12.15, u 2 sata poslije podne na Vodenu i u 4 sata na Gangalenu. Pa evo, znači, još imamo vremena do toga da se malo, evo sami i vi da se organizirate, pa tako da znamo. Evo, a sada ćemo evo, kao zajednica, izmoliti ovu predloženu molitvu za početak, evo i molitvu koju crkva naručuje za znači, pripremu sinode koja je evo, pred općom crkvom 2023. godine, a koja je tek u tijeku, već u tijeku u domaćoj australskoj crkvi, pa evo i u našoj vrhbosanskoj nadbiskupiji, pa vjerujem i još mnogim drugim biskupijama diljem svijeta. Imate tu molitvu, ako imate po sebi ovaj listić, znači u sredini listića imate molitvu
Bogu. Tu je molitva, što kaže ovdje svjetloga Izidora Sevilskoga iz tamo svjetloga stoljeća crkve. Stojimo pred tobom, duše sveti, sabrani u tvoje ime. Povjeravamo se samo tebi da nas vodiš. Nastani se u srcima našim. Pokaži nam put kojim nam je ići i nauči nas njime pravo voditi. Slabi smo i griješni, ali ti nas čuvaj da ne budemo nositelji nesklada. Ne dopusti da nas neznanje odvede na pogrešan put, ni da površnost ravna našim djelima. Udijeli nam da u tebi pronađemo mjesto jedinstva, kako bismo zajedno kročili prema vječnom životu. Ne udaljuju se nikada od puta istine, ni od onoga što je ispravno. Za sve to molimo tebe, koji djeluješ na svakome mjestu i u svakom vremenu, u zajedništvu s Ocem i Sinom, u vijeke vjekova. Amen. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Klanjamo ti se, presvjeti Gospodine Isuse Hriste, ovdje i svim crkvama tvojim, koje su na cijelome svijetu, i blagoslivljamo tebe, jer si svjetim križem svojim svijetom.